Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Gospodnja je zemlja i sve na njoj, dođite, poklonimo se njemu. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo hridi Spasitelju svome, pred licem ustupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Jer Gospodin je Bog velik, kralj velik nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Gospodinu koji nas stvori, jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što on ih čuva. Oda danas glas mu poslušate, ne budite srca tvrda kao u Meribi, kao udan mase u pustinji, gdje me iskušavahu očevi vaši, iskušavahu premda vidješe djela moja. 40 mi ljeta dodijavao naraštaj onaj, a rekoh, narod su nestalna srca i ne proniču moje putove, tako se zakleh u svom gnjevu, nikad neće ući u moj počinak. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Gospodnja je zemlja i sve na njoj, dođite, poklonimo se njemu. Već zora nebom sipa sjaj i na zemlju se spušta dan. Sunčana zraka probija, nek bježi mrak zavodljivi. Odatle noćne utvare, raspršite se misli zle, umini grešna rugobo, što s tamom noć te donijela. O višnji smjerno molimo, u svojoj pjesmi jutarnjoj, da jutro nama posljednje u vječnoj svane svjetlosti. Sva slava Otcu vječnomu i jedinomu Sinumu, sa Tješiteljem presvetim, i sad i vječnost čitavu. Amen. A ti si blizu, Gospodine, i vjerni su putovi tvoji. Iz svega srca vapijem, Gospodine, usliši me, tvoja ću pravila čuvati. K tebi vapijem, spasi me, tvojeg ću se držat svjedočanstva. Pretečem zoru i molim za pomoć, u tvoje se riječi uzdam. Oči moje straže noćne pretječu, da razmišljam o besjedi tvojoj. Po svojoj dobroti, Gospodine, glas mi poslušaj i po svojoj odluci poživi me. Primiču se koji me podlo progone, daleko su oni od zakona tvojega. A ti si blizu, Gospodine, i vjerne su sve zapovjedi tvoje. Odavno znam za tvoje propise, da si ih sazdao za svagda. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. A ti si blizu, Gospodine, i vjerni su putovi tvoji. Nek uza me bude mudrost tvoja i potrudi se sa mnom. Bože Otaca naših i Gospodine milosrđa, ti koji si riječju svojom stvorio svemir i koji si sazdao čovjeka mudrošću svojom, da vlada nad stvorovima tvojim i da svijetom upravlja u svetosti i pravednosti i da sud sudi dušom pravičnom. Daj mi mudrost, prisjednicu svoga prijestola, i ne odbaci me između djece tvoje, jer sam sluga tvoj, sin sluškinje tvoje, čovjek slab i malovijek, nesposoban shvatiti pravdu i zakone. Jer ako bi tko od sinova ljudskih bio i savršen, ali bez mudrosti koja od tebe dolazi, opet ne bi ničemu vrijedio. S tobom je mudrost koja zna djela tvoja, koja je bila nazočna kad si stvarao svijet. Ona zna što je milo tvojim očima i što je pravo po tvojim zapovjedima. Pošlije s nebesa svetih i otpravi od svoga slavnog prijestola, da uza me bude i potrudi se sa mnom i da spoznam što je tebi milo.
jer ona sve zna i razumije. Ona će me razborito voditi u pothvatima mojim i štititi svojom moći. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Nek uza me bude mudrost Tvoja i potrudi se sa mnom. Vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Hvalite Gospodina svi puci, slavite ga svi narodi. Silna je prema nama ljubav njegova i vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Vjernost Gospodnja ostaje do vijeka. Kratko čitanje iz poslanice Filipljanima. Sve činite bez mrmljanja i oklijevanja, da budete besprijekorni i čisti, djeca Božja neporočna, posred poroda izopačena i lukava, u kojem svjetlite kao svjetlila u svijetu. K Tebi, Gospodine, vapijem, Ti si mi utočište. K Tebi, Gospodine, vapijem, Ti si mi utočište. Ti si dio moj u zemlji živih. Ti si mi utočište. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. K Tebi, Gospodine, vapijem, Ti si mi utočište. Do oblaka je, Gospodine, vjernost Tvoja, a sudovi Tvoji ko duboko more. Iz knjige Ponovljenog zakona. Toga dana Gospodin reče Mojsiju: popni se nagoru nebo u Abarskom gorju. Ono je u Moabskoj zemlji nasuprot Jerihonu. Pa pogledaj zemlju Kanansku, što ću je dati u posjed Izraelcima. Onda umri na gori na koju se uspneš i pridruži se svojim precima, kao što je i tvoj brat Aron, koji je umro na brdu Horu, bio pridružen svojima. A to zato što ste mi se iznevjerili sred Izraelaca kod Meriba Kadeša, kod voda u pustinji Sinu, niste očitovali moju svetost među Izraelcima. Zato ćeš samo izdaleka vidjeti onu zemlju, ali u nju nećeš ući, u zemlju koju dajem Izraelcima. Poslije toga ode Mojsije s Moabskih poljana na brdo Nebo, na vrhunac Pisge, nasuprot Jerihonu, gdje mu Gospodin pokaza svu zemlju, Gilead do Dana, sav Naftali, kraj Efraimov i Manašeov, svu Judinu krajinu do zapadnog mora, zatim Negeb, područje doline Jerihona, grada Palmi, do Soara. Potom mu reče Gospodin: ovo je zemlja za koju sam se zakleo Abrahamu, Izaku i Jakovu da ću je dati tvome potomstvu. Dopustio sam da je pogledaš svojim očima, ali ti onamo nećeš prijeći. I Mojsije, sluga Gospodnji, umrije ondje u zemlji Moabskoj po Gospodnjoj zapovjedi. I kopa ga on u dolini u zemlji nasuprot Bet Peoru. Do dana današnjega nitko nije doznao za njegov grob. Mojsiju bijaše 120 godina kad umrije. Oko mu nije oslabilo, niti mu je snaga popustila. Izraelci oplakivahu Mojsija na Moabskim poljanama 30 dana. Potom prođoše i dani oplakivanja, tugovanja za Mojsijem. A Jošua, sin Nunov, bio je napunjen duhom mudrosti, jer Mojsije bijaše na nj položio svoje ruke. Njega su Izraelci slušali i činili kako je Gospodin naredio Mojsiju. Ne pojavi se više prorok u Izraelu ravan Mojsiju. Njega je Gospodin poznavao licem u lice, po svim onim znakovima i čudesima u zemlji Egipatskoj, za koja ga je Gospodin slao da ih učini na Faraonu, na svim službenicima njegovim i na svoj zemlji njegovoj, po onoj moćnoj ruci njegovoj i po svim onim velikim zastrašnim djelima koja učini na oči svega Izraela.
Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Riječ puna milosti i istine, nastani se među nama i od punine njezine svi mi primismo. Uistinu, zakon bijaše dan po Mojsiju, a milost i istina nasta po Isusu Kristu. Zakon je Mojsije odredio kao baštinu zajednicama Jakobljevim, a milost i istina nasta po Isusu Kristu. Iz pisama Svetog Ivana Boska, prezbitera. U prvom redu, želimo li izgledati zaokupljeni pravom srećom svojih pitomaca, te ih skloniti da ispunjavaju svoje dužnosti odgajanika, treba da nikad ne zaboravite da vi zamjenjujete roditelje te drage mladeži, za koju sam se uvijek s ljubavlju trudio, nastojao i vršio svoju svećeničku službu, ne samo ja, već i sva salezijanska družba. Koliko li sam se puta, djeco moja, u toku svoga ne baš kratkog vijeka morao uvjeriti u tu veliku istinu. Lakše se naljutiti nego svladati, djetetu prijetiti nego uvjeravati. Reći ću čak, našoj je nestrpljivosti i oholosti lagodnije kazniti tvrdokorne, nego ih popravljati podnoseći ih odlučno i blago. Preporučujem vam ipak Pavlovu ljubav, kojom se on rukovodio spram novoobraćenima, koja ga je često navodila do suza i zaklinjanja, kad bi ih zatekao teško poučljivima i prkosnima njegovoj ljubavi. Pazite da ne bi tko god pomislio da ste pod silovitim utjecajem raspoloženja. Teško je u kažnjavanju sačuvati onu postojanost duha koja je nužna da ne iskrsne sumnja kako mi postupamo da iskažemo svoju vlast ili da iskalimo silovitost svoga raspoloženja. Kao sinove promatrajmo one spram kojih nam treba izvršavati neku vlast. Stavimo im se na službu poput Isusa, koji je došao da sluša, a ne da zapovjeda. Stidimo se i samog privida gospodovanja. Nemojmo među njima vladati, nego nastojmo da im bolje služimo. Takav je bio Isusov način postupanja s apostolima. On je njih podnosio, neuke i zaostale, čak i premalo vjerne, a i prema grešnicima se vladao dobrohotno, srdačno i prijateljski, tako da su se jedni čudili, a drugi sablažnjavali. Neki pak dobivali nadu da će im Bog oprostiti. Stoga je i nama naredio da budemo blaga i ponizna srca. Djeca su naša i zato kad krotimo njihove mane, treba da odložimo svaki gnjev ili ga tako ublažimo kao da ga sasvim ugasimo. Bez uzbuđenja u duši, bez prezira u očima, bez pogrde na ustima, nego milosrđe u trenutnom času, a nada za budući, kako se pristoji pravim očevima, koji se trude oko istinskog ispravljanja i popravka. U najtežim prilikama bolje je Bogu se smjerno i ponizno pomoliti, nego sasuti bujicu riječi, jer tad riječi samo vrijeđaju duše slušatelja, a krivcima ni najmanje ne pomažu. Iz pisama Svetog Ivana Boska, prezbitera. Donosili su Isusu dječicu da ih dotakne, a učenici im branili. Opazivši to, Isus im reče: Pustite dječicu, neka dolaze k meni, ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božje. I tko primi jedno ovakvo dijete u moje ime, mene prima. Pustite dječicu, neka dolaze k meni, ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božje. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U onaj dan uvečer reče Isus svojim učenicima: Prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi, a pratile su ga i druge lađe. Najednom nasta žestoka oluja, na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili, a on na krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu: Učitelju, zar ne mariš što ginemo?
On se probudi, zaprijeti vjetru i reče moru, utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče, što ste bojažljivi, kako nemate vjere. Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu. Tko li je ovaj, da mu se i vjetar i more pokoravaju? Riječ Gospodnja, slava tebi, Kriste. Molitva srca. Obasjaj, Gospodine, one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj. Podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega. Kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze. Iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu, izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Obasjaj, Gospodine, one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj. Bog je htio da Marija, majka Kristova, bude uzvišena na sva stvorenja nebeska i zemaljska. Molimo ga, pogledaj na majku svoga Sina i usliši nas. Dobri Oče, zahvaljujemo ti što si nam Mariju dao za majku i uzor. Njezinim nas zagovorom posveti. Pogledaj na majku svoga Sina i usliši nas. Učinio si da Marija bude pozorna na tvoju riječ i da ti bude vjerna službenica. Njezinim nam zagovorom udijeli plodove Duha Svetoga. Pogledaj na majku svoga Sina i usliši nas. Ojačao si Mariju kad je stajala pod križem, a u uskrsnuću svoga Sina ispunio si je radošću. Po njezinu zagovoru olakšaj nam muke i učvrsti nadu. Pogledaj na majku svoga Sina i usliši nas. Osobna molitva. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Bože, izvore i počelo našeg spasenja, daj da vazda u svom životu ispovjedamo Tvoju slavu, a u nebu da Te nikad ne prestanemo slaviti. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala.